Isusa Krista, našeg gospodina, nikad nisam doživjela tjelesnim očima, niti jedno, nego očima duše. Kažu oni koji to znaju bolje od mene, da je prethodno savršenije od ovoga, a ovo pak puno više nego ona koja se vide tjelesnim očima. Nije to sjaj koji bi zasljepljivao, nego jedna blaga bjelina i uliven sjaj što pruža preveliku nasladu vidu i ne zamara, a niti zasljepljuje svjetlost što se vidi da bi se vidjela ova tako božanska ljepota. Ta je svjetlost toliko različita od ovih ovdašnjih, da se sunčeva svjetlost koju gledamo čini tako potamnjela u usporedbi s onim svjetlom i svjetlošću što se pokazuje vidu. To je jednako kao i vidjeti jako bistru vodu koja teče po kristalu i u njoj se zrcali sunce, naspram druge mutne vode koja teče po zemlji. Kad gospodin hoće, vidimo čak i ako nećemo. Nema rastresenosti koja bi bila dostatna, niti ima moći da se odupre, niti je dostatna okretnost, niti nastojanje za to. To sam dobro iskusila.